Dobar dan, draga djeco. Sve vas pozdravljam na početku ovog nastavnog sata. Moje ime je Antonio Šimić i danas se zajedno družimo. Naša današnja lekcija je veliko tiskano slovo Č. Za izvođenje ovog nastavnog sata potrebno vam je početnica, pisanka, olovka i gumica i računalo. Nadam se da ste spremni, a mi idemo dalje. Imenuj zadane sličice i reci na kojem mjestu u riječi čuješ glas Č. Na početku, u sredini ili na kraju riječi. Idemo odgonetnuti. Što se nalazi na našoj prvoj sličici? Što je to? Nešto što svi volimo jesti. Čujem vas. Čokolada. Tako je, na našoj prvoj sličici nalazi se čokolada. Gdje čujemo glas Č? Glas Č čujemo na početku riječi. A što predstavlja naša sljedeća sličica? Jednu životinju. Što se nalazi na našoj drugoj sličici? Na našoj drugoj sličici nalazi se životinja zvana mačka. A gdje čujemo glas Č? Glas Č čujemo u sredini riječi. A što predstavlja naša sljedeća sličica? Predstavlja... Što se to nalazi na našoj sljedećoj sličici? A tako je. To je kolač. Glas Č čujemo na kraju riječi. A naša sljedeća sličica predstavlja ključ. Odlično. Gdje čujemo glas Č? Glas Č čujemo na kraju riječi. A što predstavlja naša sljedeća sličica? Što je to? To je čarapa. A gdje čujemo glas Č? Glas Č čujemo na početku riječi. I što predstavlja naša zadnja sličica? Naša zadnja sličica predstavlja češalj. Glas Č čujemo na početku riječi. Odlično. Idemo još jednom ponoviti. Čokolada, mačka, kolač, ključ, čarapa, češalj. Odlično. Smjer pisanja slova Č. Već smo prije naučili kako pišemo slovo C. Slovo Č je isto kao i slovo C, samo mu još dodamo kvačicu ili malo slovo V. Idemo ponoviti. Odozgo prema dolje poluluk i dodamo kvačicu ili ako vam je jednostavnije malo slovo V. Nije teško. Idemo sad na klupama ispred sebe napisati slovo Č. Odozgo prema dolje poluluk i malo slovo V ili kvačicu. Idemo u zraku napisati odozgo prema dolje poluluk, C slovo i dodamo mu kvačicu ili malo slovo V. Odlično. Već smo naučili smjer pisanja. Čitaj malo. Idemo glas po glas čitati. Č, A, J. Zajedno čaj. Sljedeća riječ. V, R, Č. Vrč. Idemo dalje. Č, A, Š, A. Čaša. Odlično. Sljedeća. Č, V, O, R. Čvor. Sljedeća riječ. R, I, J, E, Č. Riječ. Idemo dalje. P, R, I, Č, A. Priča. U, Č, E, N, I, K. Učenik.
R-E-Č-E-N-I-C-A. Rečenica. Idemo ponovo pročitati. Čaj, vrč, čaša, čvor, riječ, priča, učenik, rečenica. Super vam ide. Pronađi i napiši skrivene riječi. Idemo pronaći što se krije iza ovoga. Ra, ča, pe. Idemo spojiti jednu riječ. Što bi ovo moglo biti? Ide mala pomoć. Svako jutro je obuvamo na svoje noge. Što je to? Čujem vas. To su čarape. Odlično. Idemo sljedeću. Ko, čo, da, la. Što bi ovo moglo biti? Ko, čo, da, la. Što je to? Isto volimo svi jesti, a posebno djeca. Čokolada. Odlično. Idemo dalje. Pu, če, pa. Što li je ovo? Pu, če, pa. Idemo razmišljati. Ujutro ih obivamo na noge ili popodne. Što je to? Papuče. Odlično. Idemo ponovo pročitati. Čarape, čokolada, papuče. Odlično, djeco. A sad idemo odgonetnuti kako je nastala početnica. Slovo po slovo i nastala je riječ. Riječ po riječ i nastala je rečenica. Bravo. Rečenica po rečenica i nastala je priča. Odlično. I na kraju dolazimo do odgovora. Priča po priča i nastala je... Što je nastalo? Nastala je početnica. Idemo ponoviti. Slovo po slovo i nastala je riječ. Čujem vas. Bravo. Riječ po riječ i nastala je rečenica. A rečenica po rečenica nastala je priča. Priča po priča i nastala je početnica. Bravo, djeco. Domaća zadaća. Početnica stranca 44 i 45, zadatak 1 i 2. I napisati u pisanku 3 reda slova Č. Hvala vam što ste pratili ovaj sat i do sljedećeg puta.